Pozdrav svima, mi smo učenici gimnazije Vukovar, ja sam Gabriel Kršić. Ja sam Lara Šijanović. Ja sam Lara Grlić. A ja sam Jasna Kosić-Hrgović. Svijet se sve više okreće novim zelenim tehnologijama, a održivost je postala glavni izazov vremena u kojem živimo. Stoga, izradili smo projekt temeljen na inovativnim zelenim tehnologijama koje omogućuju korištenje prirodnih resursa u funkciji dugoročno održivog razvoja. Naš projekt sastoji se od 5 međusobno povezanih modula. Vodenica, pametna farma, solarna farma, vjetroelektrana te vukovarski vodotoran. Naše rješenje je solarna farma koja se sastoji od 10 solarnih panela međusobno povezanih u kombinirani serijsko-paralelni sustav koji neprekidno proizvode energiju od 12 V i 2 A za punjenje baterije s pomoću koje pokrećemo ostale uređaje našeg projekta. Pametna farma predstavlja primjer funkcioniranja pametnog poljoprivrednog gospodarstva. Temeljena je na IoT-u i izgrađen je sustav za praćenje polja usjeva uz pomoć senzora za svjetlo, temperaturu i vlažnost tla i zraka, pri čemu poljoprivrednici mogu pratiti uvjete na terenu s bilo kojeg mjesta. Smatramo da je život u zemlji velika privilegija, pa smo odlučili iskoristiti. Naša vodenica sadrži mini generator koji pokreće kinetička energija vode. Ovaj projekt planiramo unaprijediti Tazduinom i aplikacijom Blink. Ovo je naša autentična vjetroelektrana, koja uz pomoć energije vjetra napaja i ostatak makete. Riječ je o tome da zapravo pomoću generatora pretvaramo AC u DC struju, te na izlaznoj jedinici se nalazi USB koji drži napon od 5 V. Evo kako to zapravo i izgleda. Za izradu ovog projekta korišteno čak 258 dijelova ispisanih na 3D pisaču, Arduino, IoT i Blink. Uloženi su brojni sati rada obilježeni niza pokušaja, pogrešaka, kodova, testiranja i ispravaka, kako bismo vlastitom vizijom novog energetskog doba i održivog rada ukazali na važnost energetske učinkovite zelene tehnologije u svakodnevnom životu. Podigli svijest o stvaranju energetski neovisnih gradova privlačnih svojim stanovnicima i posjetiteljima, te potaknuli svakog ponaosob na doprinos očuvanja okoliša i odgovornosti prema budućim naraštajima. Lijep pozdrav iz gimnazije Vukovar!